Kako je teško biti slab. Kako je teško biti sam i biti star, a biti mlad. I biti slab i nemoćan i sam bez igdje ikoga i nemiran i očajan. I gaziti po cestama i biti gažen u blatu bez sjaja zvijezde na nebu. Bez sjaja zvijezde udesa što sijaše nad koljevkom sa dugama i varkama. Tinujević jedan je od najvećih hrvatskih pjesnika koji igrom slučaja ima veliki udio u mom životu. On je na neki način došao u moj život nekom punom parom kada sam bio možda 7. razred osnovne škole, gdje sam ga čuo i od profesorice, gdje u vrijeme kad sam tek je počeo čitati i od priča od moga oca koji je na neki način i obožavatelj Tinujevića, koji nije njega toliko ni čitao. Jer on je u neki način bio sličan Tinujeviću, gdje on isto izlazio puno po kafanama, ali to je van poante. On meni znači jako puno, s obzirom da je on jedan pjesnik koji toliko predivno objašnjava ljudsku emociju, koji, iako mnogi ljudi koji ga uče u školama mogu ga gledati kao samo plitkog bojemskog pjesnika koji je pisao samo o tomu kako se napija, on ima toliko različitih stvari koji su i političke, koje su i o emocijama koja mislim da nitko drugi ne može opisati bolje nego sam Tinujević. O emocijama tuge do razočaranja koje ne znam ako u svijetu ima netko ko to može tolikim lijepim stihom opisati, gdje također on ima nekakve reference prema antičkoj kulturi, antičkoj grčkoj, gdje pokaziva da je on u biti i jako načitan i utjecaj od Baudelaira koji su primjetni, pogotovo kad je živio u Parizu. On je meni jednostavno možda i najbolji pisac svih vremena, meni osobno. Ima jedna plava ptica u mom srcu koja želi da izađe van. Ali ja je nalivam viskijem i uvlačim dim od cigareta, tako da kurve, barmeni i sitni trgovci nikad ne saznaju da je unutra. Charles Bukowski je među prvim pjesnicima koje sam ikad počeo čitati zajedno sa Edgar Allan Poeom, s time da je zbog toga imao veliki utjecaj na mene, zato što to je među prvim ljudima kojih sam čitao. On je jedan vrlo fascinantan lik koji je većinu njegovog pisanja posvetio o njegovom životu u Los Angelesu tijekom 50-ih, 60-ih, 70-ih, 80-ih godina, gdje je dosta toga vezano za njegovu okolinu i za njegov način života koji je većinom uključivao korištenje alkohola baš puno i provođenje sa ženama isto jako puno. S time da dosta njegovih pjesama mogu biti, na primjer, ima jedna o Bob Dylanu, koja se zove Bob Dylan, o njegovim susjedima koji ga puštaju previše glasno, dok imaju neke druge pjesme koje su o čovjeku koji spava na stanici za autobus, svemu povezano za njegovo okruženje u Los Angelesu. On je jedan pisac koji se može, ja mislim, interpretirati kao i filozof, s obzirom da neke njegovi citati su dosta i filozofski. Ne sad svi, dosta njih nisu toliko, ali dosta njih znaju biti. S time da je on promovirao dosta nekih njegovih mišljenja, kao što su njegova mržnja za tadašnji način života u Americi koji je posao od 9 do 5. On će uvijek meni biti možda jedan od najdražih pisaca, s obzirom da sam ga tako rano počeo čitati i da mi je toliko i dalje zanimljiv. Kad umrem, želim tvoje ruke na svojim očima. Želim svijetlo žito tvojih ljubljenih ruku. Da me još jednom dirne njihova svježina. Da osjetim nježnost što izmijeni moju sudbinu. Pablo Neruda je jedan veliki čileanski pjesnik koji je zajedno sa drugim piscima kao što su možda John Keats ili Walt Whitman došli nekako u moj život preko nekih drugih ljudi. Naprimjer, od Nerudi sam saznao preko prijateljice koja mi je pričala da ima jedan pjesnik koji tako predivno opisiva žene i svijet oko njega. Odmah sam uzeo jednu kolekciju iz knjižnice gdje sam bio totalno
u potpunosti zadivljen. Koliko onako predivno može pisati o ženama, gdje je možda njegov način pisanja došao do toga da postoji kliše za romantične pjesme, gdje postoji taj neki kliše gdje se žene spoređivaju sa nekim različitim stvarima koje ih vjerojatno ostavi bez teksta. On je jednostavno meni fenomenalan. Iako najpoznatije njegove pjesme su vezane za ljubav, za i tragičnu ljubav i sretno i totalno različitih stvari, ali on je pisao također o stvarima oko njegovog života u Peru, gdje je on odrastao kao malo dijete, gdje opisiva predivno njegovo okruženje, gdje se sve jednostavno je tako je vividno kako on sve dočarava. Neruda jednostavno smatram da svakome može biti inspiracija kad dolazi do pisanja, do proze, do soneta, do pjesama i generalno. Mislim da ne treba nekakvi veliki ugled u pjesništvu da se uživa u njegovom stihu i u njegovom pisanju. Sred cvijeća pehar, vina pun. Pijem sam, nikog da ga podijelimo. Čašu dižem, blistavi mjesec pozivam. S mojom sjenom nas je troje. Libo je jedan od pjesnika koje sam pronašao dok sam tražio koji su utjecaji drugi pjesnici imali na pjesnika koje sam ja već bio volio i bio sam upoznat s njima. Jedan od njih je bio Lee Bai, koji ima veliki utjecaj na pjesnika koje sam tada čitao, kao što su možda Charles Bukowski i neki drugi pjesnici beat generacije. On je bio jedan antički kineski pisac koji je pisao dosta o njegovom životu. Iako je on živio toliko davno da se dosta stvari o njemu ne može toliko dobro ni znat. Dosta tema njegovih su vezane za prirodu, za prijatelje, za ljude koje je upoznavao njegovim putovanjima diljem cijele Kine i ostatka Azije, cijeloga svijeta u biti. Gdje je on također pisao dosta o alkoholu, gdje ima jedna priča gdje se smatra da je on umro tako što je jednoga dana bio u jednoj rijeci na brodu i gdje je pijan htio uhvatiti odsjaj mjesečine gdje se na kraju utopio. Iako to ne može biti toliko potvrđeno. Mada je on meni toliko dobar pisac zato što mi je pokazao da ovi stariji pisci su dobri, jer sam prije smatrao da su svi ovi pisci koji su živjeli prije stotina godina da su dosadni zato što neće vjerojatno biti produkt njihovog vremena gdje se stvari o kojima oni pišu neće biti relevantne danas, dok se ono što je Lee Bai pisao je jednostavno se i danas može gledati isto kao i prije, što je meni jednostavno jako zanimljivo s obzirom da je živio prije toliko puno godina. Možeš me upisati u povijest s tvojim gorkim, izvrnutim lažima. Možeš gaziti po meni. Ali još uvijek ću se kao prašina uzdići. Kad uopće čujem ime sljedeće pjesnikinje Maya Angelou, prva stvar što mi uopće pada na pamet svaki put je jednostavno surova realnost. Ona, čime god se bavila, bilo to pisanjem pjesama do njezinih kasnije u karijeri autobiografskih dijela, jednostavno prikaziva tu nekakvu realnost. Sve o čemu je pisala, ona je doživljavala. Sve o čemu je pisala jednostavno bilo toliko stvarno. Ona je bila toliko utjecajna žena za njezino vrijeme. Ona je bila jedna crnkinja koja je u vrijeme segregacije imala veliki utjecaj, koji je njezin utjecaj bio toliko širok da je izrastao van same literature, gdje ona imala veliko utjecaj na različite redatelje, na različite muzičare, do glumaca, do apsolutno svakoga vezano uopće i za kulturu. Jednostavno je njezina priča toliko dirljiva jer ona jednostavno koja je došla od siromaštva da dođe do jednog statusa gdje se ona nalazi na kovanici u Americi. Mislim da je ona jednostavno inspiracija generalno, a za njezine stihove mislim da je dovoljno samo da se pročita jedna pjesma koliko je to stvarno dirljivo i stvarno realno. Mislim da bi svatko trebao pročitati barem nešto što je ona napisala. Kako je naivno biti polonjen riječima tuđim, od onog za čijom ljubavi žudim, tamo gdje je provincija bijela i tamo gdje se ateisti mole, sa već prljavim cipelama, pogled je usmjeren samo na prostrano more. Ovo zadnje su bili moji stihovi iz moje pjesme, ili barem pokušaj jedne. Svi ovi pjesnici su mene na neki način inspirirali da se ja počnem baviti pisanjem u moje slobodno vrijeme.
To mnogim ljudima može zvučati ili čudno, ili dosadno, ili glupo, ali ja mislim, kao što je naš veliki hrvatski pisac Antun Branko Šimić rekao, pjesnici su čuđenje u svijetu.